Tražite utovar. Trebate transport. Imamo rješenje za vas. Prijavite se na našu platformu i jednostavno pronađite prevoznika ili turu. Isprobajte besplatno. Posjetite CargoBalkan.com. I veliki pozdrav, dragi moji. Kako ste mi ovog dana? Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Ekipa moja lijepa, poštena. Odavno nije bilo videa, ali što da se radi. Evo konačno jedan video, kuću smo odmaramo. Neke kombinacije su u pitanju, ali to ćemo ostaviti za neke druge stvari, u stvari za neke druge teme. Mislim kombinacije što se tiče posla i toga, ali prije početka videa moram spomenuti Auto Skola SMART. Znači, ako ste iz Tuzle, Zivinica ili Kalesije i želite da polažete vaš vozački ispit, bilo to za B, C1 ili C kategoriju, obratite se našoj autoškoli SMART u vlasništvu Sadija Avdić, kod instruktora naravno Sadija Avdića. A mi danas radimo jedan video na temu mog YouTube kanala, kako je sve počelo, šta je počelo i šta smo, evo, hajde, spomenut ćemo i šta smo to i postigli. Znači, šta smo to postigli mi za ovaj vremenski period od 2,5 godine, 3, ne znam, nija sad tačno koliko je. Imamo neki 33.700-800 subscribera i ne brojim više toliko ekipa moja, ali svi znate da sam počinjao prvi moj video koji je objavljen i u stvari kad sam pravio kanal, htio sam da pravim kanal kritičkog sadržaja, karaktera, htio sam da kritikujem neke stvari u Bosni i Hercegovini. Evo ovdje u samoj Vogošću prvi video je vezano za kružni tok, stvarno su ga napravili nakaradno. Možete pogledati, vidjeti ili ko se voza tu, naročito to smeta vozačima kamiona ili autobusa jer ne mogu ući u kružni tok kako treba. Uglavnom, mislim, može se ući, ali izlaz iz kružnog toka je napravljen katastrofalno. Mogu su to napraviti malo bolje, mogu su to naravno uraditi, ali nažalost nisu radili. Ali, znači, htio sam da snimam to, da bude malo kritičkog karaktera kanal. Htio sam naravno malo igrica, malo kritike, malo zabave. Htio sam da pravim kanal raznovoznog sadržaja za sve generacije, ali onda sam odlučio da nemam vremena jednostavno za takav način videa, jer bi morao onda kad bi došao sa puta terena, pošto se bavim, znate svi sami, vožnjom kamiona, radili smo tu na početku u Čombe-Špedu, to znate. Prijetežno smo radili, vikend nam je bio slobodan, nekad je bilo i 2, 3, 4 dana da smo bili kući, što je bilo sasvim dobro i bilo je okej. I onda smo otišli vani. Vani smo otišli, ali to je nebitno što smo otišli vani. Znači jednostavno ja sam shvatio da neću imati vremena da se bavim tim temama, bolje mi je da svoje vrijeme iskoristavam sa svojom porodicom, da hodamo, da uživamo dok smo tu kod kući, jer smo radili po 3-4 dana na putu, pa smo bili 2-3 dana kući, ali onda sam shvatio da je bolje da pravim video edukativnog sadržaja. Znači onda smo krenuli s videima da pomažemo ljudima koji tek počinju da se bave poslom vozača, tačnije poslom špeditera, evo hajde špeditera, nije špeditera, nego posao vozača koji je u međunarodnom saobraćaju, to da vam kažem. I onda smo počeli praviti videe zašto služi ovaj papir, kako se prelazi granica, zašto služi ovaj papir, od istovara do utovara, šta vas sve čeka, kako sve, bla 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 bla, da ne nabrajam sad sve stvari koje sam snimao, a ima i dosta toga. I stvarno ekipa, objašnjeno je sve, sve je objašnjeno. Bar ja mislim da je sve objašnjeno. Što mogu da objasnim i što ja znam, to i želim da prenesem na vas. Ne želim da bude da bude nešto sad aman zaman, da bude komplikovano, nego jednostavno da to u jednostavnim crtama i tezama vama prenesim, da nije komplikovano, da nije, nemam riječ, da sve jednostavno da bude narodnim jezikom što se kaže i da to bude sve kako treba. Najveća satisfakcija što mi se mogla desiti za ovaj period što sam snimao jeste to, ekipa moja, da jeste to što su moji videi dospjeli u školske klupe. Znači u školske klupe. Došli smo u školske klube, mnoge školske klupe, krenuši od Srbije pa do Bosne i Hercegovine. Uglavnom možda ima još škola, ja ne znam, ali hvala velika svima što su vidjeli i prepoznali nešto u meni i to pokušali da prenesu svojim učenicima ili svojoj djeci, kako god. I nije ni čudo što me prati, znači, od mnogih ljudi me prati od 7 do 77 godine. Što znači da sve što pravim ima efekta, bez obzira na količinu pregleda, lajkova ili komentara. Uglavnom, ja mislim da je to, moji videi imaju nekog smisla. Iako nije svaki moj video edukativnog sadržaja, sada u zadnje vrijeme manje ima edukacije, ali budi u toku videa neki možda savjet koji je opet dobar za nekoga. Ono što me najviše raduje je to da sam stekao mnoga prijateljstva i poznanstva tokom ovog mog perioda snimanja za YouTube. Tako malo stojim, ekipa, i smišljam u glavi šta bi to mogao da kažem, jer bilo je tu momaka koji su preputavali 20 do 150 km kako bi došli da se sa mnom upoznaju, da se možda posavjetuju i jednostavno da sklopimo ta prijateljstva. Jer kako oni kažu, prepoznali su u meni dobrog čovjeka, dobrog insana, što u suštini to i jesam. Ne želim da pričam o sebi, bolje da pričaju drugi o meni, ali nemojte slušati ljude koji me ne poznaju. To je, ljudi koji vas ne poznaju pričaju vama sve i svašta. Ljudi koji vas poznaju, on će reći one vaše prave osobine, zašta vi i vrijedite i zašta ne vrijedite. Uglavnom, to je ona suština što sam ja htio da podijelim sa vama u ovom videu, znači da kažem ono, i stvarno stekao sam mnoga dobra prijateljstva tokom ovoga. Reći ću vam, Emir Bečiri je čovjek koji me zapratio i koji je veliki tu moj drug i brat. Mirza Masić iz Hamburga, inače iz Zivinica, momak, živi u Njemačku, u Hamburgu. On je isto došao davno do mene, družili smo se i dan danas se čujemo i dobro smo prijatelji. Ima tu dosta ljudi. Ja sad kad bi nabrajao pojedinačno ljude, ko je tu sve, evo neki dan su me iznenadili Avdić Semir, njegova supruga Avdić Sadija, znači u ovom prilikom veliki pozdrav za njih. Ljudi su 2 puta došli iz Tuzle da mene vidi u dogovoru s Belmom, znači neki dan u dogovoru s Belmom su došli opet da me vidi i stvarno sam bio iznenađen. I ovom prilikom sutra ja idem kod njih, danas je subota, ekipa, a sutra ja idem kod njih u posjetu da se malo opet družimo, da se još malo bolje upoznam. Jasko Truk kod Linca, gore živi, blizu Linca živi isto tako, on i njegova supruga su me ugostili za Ramazan, dok je bio Ramazan, i evo sad kad je dolazio oprostite na maloj smetnji. Evo sad kad je dolazio ovdje u Bosnu na godišnji odmor, došao je kod mene i ovdje smo bili, bio je moj gost u mojoj kući, isto koji sam ja bio u njegovoj. I sad se ne čujemo se svaki dan, ali čujemo se svako drugi, treći, četvrti dan preko telefona, gdje si, šta si, kako si, iako ne možemo da se uganjamo. I on isto je vozač kamiona, vozi kamion gore u Austriji za Gartner, austrijski Gartner vozi. Stvarno, upoznao sam moj brata Mehu ovom prilikom, veliki pozdrav i selam za Mehu. Ekipa moja, vjerujte da ne mogu sad da se sjetim svi imena, halalte, izvinite kako hoćete, ako ne mogu sve da vas nabrojim, ali nema veze. Uglavnom, ima tu dosta ljudi u komentaru koji me podržavate i vjerujem da bi volili sa mnom da se nađete, da se vidimo, iako ima tu i ljudi iz Srbije, iz Crne Gore, iz Makedonije, iz... Pa nema odakle, ima iz Slovenije, ima iz Njemačke, ima iz Holandije, stvarno ljudi. Sve su pozitivni komentari ovi koji me podržavaju. Nema, znate i sami na mom kanalu, neka dođe, neko zaluta pa malo nešto hoće, ali brzo ode s kanala jer vidi da ne može ništa postići. I tako da mislim da nam je sve, mislim da mi je kanal stabilan i jak što se tiče bar ovi stvari, a sad što ima hejtera što kažu sad, bit će uvijek, nema veze, mi se ne obazirimo na hejtere, mi idemo dalje. Znači, kao što rekao, ne obazirimo se na hejtere, idemo dalje, ekipa moja lijepa. Postalo je vruće ovdje kod mene u sobi, jer zatvorena su mi vrata, nema vjetrova, nema strujanja, ali to je to, neću više da vas davim sa pričom, nadam se evo da sam rekao ono što sam trebao da kažem za određene ljude, iako nisam zaboravio brata iz Švedske, svog Fuada, on će se prepoznat, ne moram ni govoriti, stvarno veliki pozdrav za njega, njegovu porodicu kompletnu. Evo sad mi on po ekipa moja lijepa, ima tu dosta ljudi koji stvarno žele tu da se družimo, da se zbližimo. A i ja isto tako, što da ne, napraviti nova prijateljstva, nova poznanstva i sve. Jer koliko god YouTube zvučao, platforma stvarno omogućava vam da steknete prijateljstva nova, da steknete neke nove ljude u svom životu, da vas okružuju dobri ljudi. I mene stvarno Bog počastio s tim da u životu, iako sam prije bio i malo vud, iako sam malo prije ovog svega bio malo budalast, ali jednostavno s vremenom dođete malo tobe pa shvatite da život nije igra i razonoda, nego shvatite da je život jedna velika odgovornost. Neću da vas više peglam s ovim, hvala vam što ste odgledali ovaj video, možda nije bio ono sad video malo veselije karaktera, jednostavno želio sam samo ovo samo da podijelim. Ovaj mali nam montar, idemo da snimamo neki challenge, pa ćemo danas snimiti neki challenge, sutra ćemo ga objaviti, sutra ćemo praviti vlog put za Tuzlu, tako eto, bit će nešto na kanalu, a za posao ću vas obavijestiti jer treba nešto, u pregovoru sam, naravno s istom firmom, pregovor sam za nešto drugo, pa vidjet ćemo šta će biti i kako će biti. Uglavnom, vama hvala što ste gledali ovaj video, bacite jedan like, ne zaboravite da se pretplatite na kanal ako to već niste odradili. Naravno, ostavite vaš komentar, a mi ekipa se vidimo u drugom videu, do tada ugodan ostatak ovog predivnog dana i samo miške, samo pozitiva. Ćao!